licitiraju zbog gluposti. Burno je sinoć bilo u emisiji Otvoreno Hrvatske radiotelevizije u kojoj se govorilo o zadnjoj presudi u Hagu. Emisiju je obilježila polemika Nine Raspudića s jedne te Hrvoja Klasića i Abdulaha Sidrana s druge strane. Profesor Klasić s Filozofskog fakulteta u Zagrebu poručio je kako način suočavanja sa presudom među Hrvatima u Hrvatskoj, ali i Bosni i Hercegovini, nije dobar. Dodaje da svi istoričari u obzir moraju uzeti sve dokumente, a da dokumenti često ne govore u prilog onome kako bi neko volio da izgleda prošlost. Moramo biti svjesni da među tim dokumentima koje nećemo gledati samo mi, neće gledati niti ljudi u Bosni, nego će gledati u cijelom svijetu, među tim dokumentima ima dokumenata koji nisu baš tako sjajni za našu prošlost. Imamo dakle dokumente, imamo recimo evo apel Franje Kuharića iz 15. svibnja 1993. godine u kojem on kaže, upućuje ga Bosni i Hercegovini, upućuje ga vodstvu Herceg Bosne i kaže nema tih ciljeva ni tih interesa koji bi ispričavali zločine. Klasić dodaje da će predsjednica Hrvatske Ujedinjenim nacijama izraziti svoje neslaganje sa presudom ili sa dijelom presude. Međutim, da će tamo biti suočena sa dokumentom Vijeća sigurnosti iz 3. februara 1994. godine. Vijeće sigurnosti strogo osuđuje Republiku Hrvatsku zbog ozbiljnih neprijateljskih djela protiv članice UN-a, što predstavlja kršenje međunarodnog prava, i da Republika Hrvatska s mjesta povuče sve elemente hrvatske vojske te da poštuje teritorijalni integritet, inače će poduzeti ozbiljne mjere ako se to ne dogodi. Da je tužitelj u ovom predmetu, Kenneth Scott, prije par tjedana boravio u Mostaru, u njegovom istočnom dijelu, kao dragi gost Safeta Oručevića, ratnog gospodara istočnog Mostara. Istog Safeta Oručevića koji je na sastanku u Gostinoj šumi sa Arifom Pašalićem, zapovjednikom 4. korpusa armije BiH i Fatimom Leho, čelnicom SDA, sastajao se s generalom Mladićem gdje smo imali ta prijateljska časkanja za vrijeme akcije Neretva 93. očitu suradnju u tom dijelu Hercegovine, Bošnjaka i Srba u zajedničkim nekim maštarijama o izbijanju na more. Evo, to je domaćin Kenneta Scotta. Izvučite uvijek jednu stvar. Dakle, spominjete Mladić se tamo nalazio s nekima. Pa ali i Tuđman je slao naftu i Karadžiću i Mladiću. Nafta je išla i na Pale i u Banja Luku. Pa, je li išla? Pa kako bi se spasili iz enklava Hrvati i Srednje Bosne? Naravno. Dakle, naravno. Slažemo, jesu, su svi sa svima surađivali. Tako, jesu sudjelovali, jesu Hrvatska vojska, pardon, Hrvatsko vijeće obrane i Vojska Republike Srpske su surađivali. Jesu. I ne možemo kao vaditi, i armija BiH i Vojska Republike tako, Srpske. I ne možemo vaditi ono što nama u određenom trenutku odgovara. Kad govorite o dokumentima, da li treba vjerovati? Pa ne smijemo se dovesti. Jer je taj Safet Oručević koji se sastaje s Mladićem 93. On je domaćin Kenneta Scotta prije par tjedana u istočnom Mostaru. Dakle, ako mi nećemo Vijeću sigurnosti, ako nećemo Vladi Gotovci, Krisu Cviću, ako nećemo Franji Kuhariću, ako nećemo ovim dokumentima koji recimo iz Gruda, gdje dakle, govore Kordić i Boban da su se našli s Tuđmanom i da je cilj vjekovni san zajednička hrvatska država. Ako nećemo svemu tome, onda dolazimo do toga da su svi protiv nas. Da nas niko ne voli i da cijela zavira. Dakle, ne smijemo se na taj način ponašati. Mi kao odgovorne osobe moramo se... Učitavate nešto što nije rečeno. Da, vi ovdje sad cijelo vrijeme nabrajate samo negativne stvari drugih. Šta ste rekli sad od negativnih stvari vezane uz Herceg Bosnu? Vi slažete... Pa evo, sve ću... Ajde, čujemo. Sve ću reći. Ajde. Sve ću reći. Ajde. Dakle, svaki pojedinačan zločin koji se dogodio od ljudi koji su ubijani, granatirani, onaj koji ih je zapovjedio. Pa tko? Da čujem. Pa sud služi da to utvrdi. Pa, idemo do Sarajeva, tamo nas... Ja neću ni u kakvu polemiku da ulazim sa gospodinom Raspudićem, ali on govori u stereotipima koje mi slušamo iz obavještajnih službi. To su stereotipi koji ne priliče intelektualcu vašeg ranga. Nama je dovoljno da znamo da je Dejtonski sporazum ko potpisao, ko je potpisao. Nije potpisao predsjednik Bosne i Hercegovine kao države, predsjednik predsjedništva, sa pobunjenim vođama pobunjenih Hrvata i pobunjenih Srba u Bosni, nego je potpisan između tri predsjednika triju susjednih suverenih država članica Ujedinjenih nacija. U toj činjenici stoji suština onoga što vama ne želite razumjeti i nećete nikad htjeti razumjeti. Na koncu, Raspudić je prigovorio i uredništvu HRT-a zbog citiranja komentara gledatelja, na što je dobio odgovor da bi o tome mogao odlučivati samo kada bi bio urednik emisije.